Levi i Oršić obo imaju ocjenu 77, ali netko mora biti bolji. U slobodnim udarcima se čini da su jednako dobri, teško bi bilo procijeniti pobjednika. U šutevima iz daljine gdje su obo imali oko 40 pokušaja, Levi je uspio zabiti jedan gol, a Oršić je bio jako, jako blizu. U brzini su također gotovo identični. Vrijeme je za finalni test. Penali. Idemo, Levi-a! Tko je pobjedio?